Koja je razlika između alkaloze i acidoze? Primarna razlika između alkaloze i acidoze je u tome što alkaloza smješta pH u krvi iznad normale, dok acidoza dovodi pH krvi ispod normale. Razine bikarbonata, HCO3, i ugljičnog dioksida, CO2, također variraju, pod utjecajem je da li je acidoza ili alkaloza u dišnom ili metaboličkom stanju. Metabolička alkaloza i acidoza povezuju se s bolestima ili stanjima koja utječu na HCO3, dok se respiratorna alkaloza i acidoza povezuju s bolestima ili stanjima koja utječu na CO2. Kada ljudi govore o pH ili potencijalu vodika, oni govore o tome kako je tvar kisela ili alkalna. Krv obično ima vrlo uski raspom pH, koji ide od 7,35 do 7,45. To je malo iznad neutralnog ili pH od 7. Ovaj raspon je optimalan za metaboličke procese i pravilnu isporuku kisika, tako da sve što je izvan normalnog raspona može dovesti do oštećenja zdravlja. Alkaloza znači da je pH krvi osobe premašio gornju granicu raspona od 7,45 dokad se doza znači da je pH krvi osobe pao ispod granice donjeg raspona od 7,35. pH krvi je u velikoj mjeri povezan s plućima i bubrezima, jer su ti organi odgovorni za odlaganje CO2 i HCO3 odnosno kiseline. Razina pH kod respiratorne acidoze je niska, ali su razine CO2 i HCO3 visoke, respiratorna alkaloza daje točno suprotne rezultate, s visokim pH s niskim CO2 i HCO3. Kada je reacidoza metabolička, pH, CO2 i HCO3 su niski, ali kada je alkaloza metabolička, pH, CO2 i HCO3 su visoki. Gledajući samo respiratornu alkalozu i acidozu, uzroci nisu isti. Respiratorna alkaloza može proizlaziti iz problema kao što su hiperventilacija, vrućica, tijelovježba, vježba, zatajenje jetra ili problemi središnjeg živčanog sustava. Acidoza koja je dišna u prirodi također može biti od problema središnjeg živčanog sustava, ali se javlja zbog trauma, blokada ili bolesti koje također inhibiraju disanje. Prelazeći na uzroke metaboličke alkaloze i acidoze, dolazi do metaboličke alkaloze kroz uzimanje previše HCO3, proljeva ili povraćanja i dehidracije. Do metaboličke acidoze može doći zbog zatajenja bubrega, gubitka HCO3 kroz proljev, diabetičku ili alkoholnu ketoacidozu i predoziranje toksinima kao što je previše aspirina. Uspoređujući ova dva stanja pod lećom simptoma, Acidoza može biti asimptomična ili uzrokovati probleme kao što su umor, mučnina, glavobolja i koma. Simptomi alkaloze uključuju grčeve i slabost. Oba stanja mogu biti ozbiljna i stoga zahtijevaju liječenje, iako se blagi slučajevi lako ispravljaju.